Mateo Čuk, evo, poslije pet godina od kada ste došli u Berlin, aktualni ste igrač, Vaser Freunde Španda u 0 da li se nešto promijenilo? Pa ništa se nije toliko promijenilo, naviknuo sam se na ovaj život u Berlinu, na njemački način života, u klubu dobro, klub se razvija, igramo sa puno više stranaca, sada porasla su očekivanja i imamo puno više konkurenata u njemačkoj Bundesligi, tako da zanimljivije je svakako. Kada ste došli u Berlin, bilo je 196, 105. Da li se tu nešto promijenilo? Pa visina je ostala ista, međutim kilaža otišla malo gore, tako da sad sam negdje na 109 kila. Broj kape je zadržali? E, nije promijenio sam, sad sam broj 4. Broj 4 sam sada Ma Mateo, evo, došli ste iz Hrvatske ovdje prije pet godina. Možete nam ukratko reći koje ste klubove do sada promijenili, odnosno kako je tekla ta hrvatska karijera? Pa od početka svojih, znači sa šest godina sam krenuo u Waterpolu klubu Medvešćak, koji su poznati po jako dobrom radu sa svojim mlađim kategorijama i prvi profesionalni ugovor sam potpisao sa njima i do svoje 22. godine dok mi nije istekao ugovor bio sam kod njih. I nakon toga, eto došao sam u Berlin, ovdje sam potpisao ugovor i od tada sam igrač Waterpolu Špandova ne samo njihove, evo, novost je možda za one koji još ne znaju, vi ste i igrač njemačke reprezentacije. Možete nam reći kako je do toga došlo? Pa da, još u pregovorima je tada spominjala se ta mogućnost, oni su bili zainteresirani za mene kroz neko duže vremensko razdoblje i kroz te dvije, tri godine koliko mi je iz početka bio ugovor, oni su bili jako zadovoljni sa mnom, iz Hrvatske u to vrijeme nisam, pošto sam prošao sve mlađe reprezentativne kategorije, ali nisam imao poziv za senjošku reprezentaciju, tako da sam se odlučio nastupati za Njemačku. No, vaša waterpolo karijera krenula je sa e, igranjem u reprezentaciji Hrvatske. Došli ste do U19 i onda ste došli u Njemačku. Zar nije bilo logično da ste nastavili da igrate za Hrvatsku reprezentaciju ili jednostavno vas nisu zvali? Pa bilo je logično i očekivao sam taj poziv, međutim tada eto, nije došlo do toga i bila je možda i veća konkurencija u to vrijeme, a i uvijek kada odeš van, poslije malo se nisi više u tom centru pozornosti, tako da eto ga, tako je ispalo. Jeste li broj četiri u njemačkoj reprezentaciji? E, nisam, tamo sam broj deset. Koliko ste odagrali utakmica do danas za njemačku reprezentaciju i kada je bio debi? bi sam imao u, na europskom prvenstvu u Beogradu, a do sada sam odigrao pa sigurno jedno pa tri desetak utakmica, tako nešto. Ajmo se vratiti domaćem klubu Vasar Freunde Špandau. Koliko ste utakmica za njih do danas odigrali i kako je tu tekla ta vaša karijera evo, od početka? Razgovarali smo jednom davno prije četiri godine, no zasigurno ovdje ste se privikli dosta dobro. Onda ste rekli da učite i njemački. Kakva je aktualna situacija? Pa eto, odigrao sam već dosta utakmica, kroz sezonu se odigra jako puno utakmica, imamo sigurno, pošto se igra i Bundesliga, kup zajedno sa Ligom prvaka, a odigram jedno 40 utakmica sigurno tokom sezone. Osvojili smo zadnje tri godine, smo aktualni, četiri godine smo aktualni prvaci Njemačke, prošle godine smo izgubili jedino kup, napravljen je iskorak u Ligi prvaka, znači više nije to tolika razlika između najboljih europskih klubova, ove godine čak cilj plasman na Final 8 Ligi prvaka. U međuvremenu vremenu sam bio proglašen i najboljim igračem i strijelcem Njemačke lige, tako da sve u svemu ima jedan pozitivan pomak i ja sam u svakom slučaju zadovoljan. Koja je to bila sezona? To je bila sezona prije 2014-2015 to bila. Eto, sa zakašnjenjem čestitamo. Kako su vas prihvatili u klubu? Kako ste savladali njemački jezik? Ma odlično ide. Klub je organizirao satove njemačkog, znači pohađao sam školu između treninga i u svakom slučaju mislim da sam se dobro uklopio i oni su zadovoljni. Uostalom ostalom ne bi imali, evo sada kreće šesta godina suradnje, tako da mislim da je obostrano zadovoljstvo. Sada se, evo na početku je nova sezona 2017-2018, za par tjedana krećete sa pripremama, no kazali ste da ste evo, imali male ozljede da, imao sam prije početka finala prošle sezone, ozlijedio sam rame, tako da tokom ljeta sam sada to sanirao, odradio sam operaciju ramena i sada sam u procesu rehabilitacije, ali propustit ću prvih par utakmica, ali treba bi biti spreman za ligu prvaka, ja se nadam. Tko je sada aktualni trener? Aktualni trener je crnogorski Petar Kovačević prije njega je bio trener iz e, srbije znači možete se donekle mogli ste se onda donekle ni razumjeti evo crnogorski trener je sada aktualno koliko je on zadovoljan sa vašim učinkom ma on mislim da je zadovoljan i ja sam zadovoljan njime tako da naša suradnja je mislim odlična tako da sve u svemu više nismo ja mislim samo na razini igrač trener već je to tako i neko druženje nakon i možemo si u povjerenju reći neke stvari, tako da zadovoljan sam sa time. Igrate za njemačku reprezentaciju, nijemac ste, ali Hrvat sigurno u srcu. Ima li još koji Hrvat, odnosno Hrvatski korijena u klubu igrač? E, ima jedan mlađi, Tomita din se zove, on je rođen i ovdje, ali je porijeklom iz Splita, iz Kaštela. tako da i on je trenutno prvoj momčad i trenira uz nas onda mu zasigurno i pomažete. Vi ste ovdje bili sami, vama nije niko imao da pomogne od svih igrača sa, možemo reći, hrvatskog govornog područja. Da, pa svakako. Puno je jednostavnije i drugačiji smo mi mentalitet malo od Njemaca, tako da neka kava nakon treninga, ručak i opuštanje i tako, svakako da, da je više u tom krugu naših igrača. Mateo, kako izgleda Bundesliga Njemačka? Ima li tu još naših igrača, trenera? ali se nešto promijenilo? Prije pet godina i to bilo dosta slabo. Je, dosta se promijenilo. Hanover je dosta uložio, pogotovo zadnje dvije godine. Trenutno tamo imaju tri hrvatska igrača, dvojane iz Šibenika, dvojica su iz Splita. Međutim, doveli su i dosta igrača iz Crne Gore, imaju čak trojicu, četvoricu igrača iz Crne Gore. Tako da podigla se ta kvaliteta Lige zamjetno. Eto, Hanover je prošle godine odigrao u Dubravniku izjednačeno sa Jugom, tako da to je jedan uspjeh koji već dugo niko nije napravio. Tako da raste ta kvaliteta Njemačke Lige. A i naravno, nama je teže osvojiti prvenstvo. Koju poziciju aktualno igrate, odnosno igrate li uvijek istu poziciju? Igram uvijek istu poziciju, ja sam na centru. Znači, moja je borba ispred gola i držanje pozicije. Onda su te sve ozljede i sva ta, svi ti izostaci sa utakmica posljedica sigurno toga mukotrpnog rada u centru? Pa naravno, to je jedna specifična pozicija gdje se puno toga se odvija upravo pod vodom, gdje sudac ne vidi dosta toga i gdje je praktički sve dopušteno. Tako da puno se troši igrač i kroz sezonu, kroz puno utakmica i šta duže karijera traje, naravno da je sve veća mogućnost ozljede. Imate li vi puno isključenja na, tom, na toj poziciji? Pa ne on toliko, na meni je više da zarađujem ta isključenja u napadu. Znači, igrate po, po, pravilima, ne ono, ispod vode je prljavo? Pa, ispod vode je dopušteno, tako da, pa ne znam, ne bih rekao da sam prljav igrač, ali grub jesam, ali takva je relativno pozicija i u toj borbi i u ovome uvijek dođe do tih udaraca ili laktom, koljenima i to, ali to je nešto standardno što se događa u Waterpolu i ništa iznenađujuće. Vaterpolo, put krenuli ste u Hrvatskoj, sa Hrvatskom reprezentacijom došli, kao što smo rekli, do U19. Možete li danas usporediti taj Waterpolo u Hrvatskoj? Evo, Hrvatska ima ipak neka velika odličja i prepoznatljivi su u svijetu i u Njemačkoj. Izgleda da svima više leži ovdje ovaj red, rad i disciplina. Pa da, pa dobro, to nije taj red rad disciplina, to je drugačija organizacija ovdje, ali to je više sa financijskog stajališta i sa stajališta sigurnosti. Kod nas pitanje sporta nije još uvijek riješeno tako da ni sponzoriranje, ni financiranje kluba tokom sezone, tako da se često zna dogoditi da klub nakon par mjeseci u sezoni ostane bez sredstava i tada su i dugovanja prema igračima i problemi. Tako da sa neke te strane ovdje je to sve sređeno i sigurnije i stvarno šta se dogovoriš, nemaš nikakvih problema. Ovaj njemački klub u Berlinu za koji igrate desetljećima je prvak njemačke, jednostavno nema konkurenciju. Da li mu se neko približio? Pa mislim da mu se Hanover definitivno sada približio. Eto, prošle sezone smo izgubili kup od njih. Prvenstvo smo dobili 4-1 u seriji, ali bilo je napeto. Prošle godine u Hanoveru nismo pobje... u Hanoveru smo pobjedili sve utakmice, ali sve tri u Berlinu smo igrali ili izjednačeno ili izgubili. Tako da to je to sad jedna posebna draž u njemačkom prvenstvu i ti dvoboji se sada posebno prate. Je li to zbog te trojice i naših Hrvata? Pa definitivno da su i oni pridonijeli tome. Znači, to je jedna posebna kvaliteta i drugačija škola tako da neusporedivo. Tko je došao, znate li možda po imenu? Da li su hrvatski reprezentivci? Uh, jedan je Ante Čorušić, on je igrao sa menom u mlađoj reprezentaciji, isto na poziciji centra. Drugi je Marin Ban, on je isto bio igru u Mornaru i Splita. Uh, ne znam, prošli su isto vjerojatno mlađe selekcije, ali ne znam točno. Kakvi su vam daljnji planove? Igraš ste ovoga, jednog vrhunskog, njemačkog i berlinskog kluba, njemačke reprezentacije. Jeste li standardni igrač i koliko mislite još ostati u Berlinu? Pa dobro, to je sad u sportu uvijek teško govoriti, ovisno ponuda drugih klubova i kako će se razvijati situacija, ali eto, trenutno sam prošlo ljeto sam potpisao znači, na još dvije godine ugovor, tako da vidjet ćemo. Za sada sam zadovoljan ovdje i ne planiram tako skoro mijenjati. Moramo se još jednom vratiti u Hrvatsku, na kraj, sjetite li se ikada tih mladih igrača doli, da li im nekada date neki savjet ili posjetite kad dođete na odmor u rodni kraj, u Zagreb, bilo gdje da, se, da dođete? Da, pa sjetim se i uvijek dođem na bazen gdje sam godinama trenirao, tako da Uvijek mi drago je drago i vidjeti te ljude i te mlade igrače koji danas treniraju. Pogotovo ovo ljeto prije ozljede i odradio sam par treninga sa njima. Moj stari trener koji me godinama vodio kroz mlađe juniore i juniore. Pitao me je li bi mogao malo raditi sa njima. A i za mene uvijek dobro da nikad nije dobro skroz ispasti iz forme. Tako da na obostrana zadovoljstvo. Ja malo treniram, a malo prenosim svoje iskustvo već sada na njih. Kada ćete opet obući majicu njemačke reprezentacije? Koje su, koji su sljedeći mečevi? Pa eto ga, u 11. mjesecu kreće svjetska liga. To je prvo natjecanje, a tada imamo u negdje trećem mjesecu kvalifikacije za Europsko prvenstvo u Barceloni, koje nadam se da ćemo uspješno absolvirati. Međutim, glavni onaj krajnji cilj je njemačka reprezentacija propustila zadnje dvije olimpijade, tako da nadamo se sve podređeno sada tim kvalifikacijama za olimpijske igre u Tokiju.